se dešavalo... Nedavno izabrano novo rukovodstvo Hrvatskog šumarskog društva BiH odlučilo je ponovno ažurirati svoje podatke o članstvu i imenovati povjerenike po svim općinama, kako bi se rad društva ponovno aktivirao. Naš zadatak je da ovdje danas u Srednjoj Bosni obnovimo članstvo. Sad prvo smo obnovili nove podružnice, jer ovo društvo je zadnje 2-3 godine došlo u neke malo probleme, pa je skoro, a ne bih rekao, malo je stalo s radom. Problem je bio vjerojatno i financijski, tako da smo evo sad odlučili da to sve obnovimo sa novim povjerenicima, tako da smo imenovali povjerenika, ovdje ima 7 u Srednjoj Bosni, ima 7 za Hercegovinu i dole u našom Livenskom kantonu bit će jedno 7 ili 8, ne znam sad točno. Znači ti povjerenici imaju prvi zadatak da obnove članstvo, da revidiraju stare članove koji žele dalje biti i onda ćemo organizirati prvu skupštinu gdje ćemo na toj skupštini imenovati ponovo pravog predsjednika izabrati, možda mene potvrditi ili nekog drugoga, a onda ćemo i sva druga tijela, od nadzornog, od upravnog vijeća i tako. Kako je istaknuto, glavni problem struke je što još nema zakona o šumama na federalnoj razini. Mi u nekim županijama imamo županijski zakon, evo kod nas kao u našom kantonu, u stvari županiji, mi smo usvojili svoj županijski zakon, ali je sigurno problem što nemamo federalni zakon o šumama, imali smo zadnji zakon do 2010. Tad ga je sud proglasio neustavnim i od toga dana do danas naši parlamentarci nisu službeno usvojili novi zakon i to nam je osnovni problem u šumama što nemamo zakon. Inače, u Bosni i Hercegovini osim ovog postoje još dva šumarska udruženja, a svi imaju slične probleme i interes za suradnjom radi poboljšanja položaja struke. Bila je prije možda 2 godine napravljena suradnja između ta 3 društva, neki savjet šumarskih društava, to je službeno napravljeno i to je radilo jedno vrijeme, mislim sad i to da je malo stalo, ali mi smo... Evo sad prije 3-4 dana imali smo gosta iz Ušta, bio je njihov novi predsjednik Ušta, profesor Lojo, sa svojim stručnim timom, bili su gostima kod nas na Kupresu i dogovorili smo da ova dva društva sad odmah pokreću inicijativu sa punom suradnjom i da se zajedno pojavljujemo na svim tim projektima koji su značajni za šumarstvo.